Poštovani sugrađani, danas obilježavamo Međunarodni dan ljudskih prava. Uzalud nam svi ugovori, konvencije, protokoli, deklaracije kojima propisujemo zaštitu života, slobode i sigurnosti, ma sviju, bez ikakvih razlika, posebice zaštitu prava osoba s invaliditetom, djece, žena i općenito ranjivih među nama. Ako slovo zakona ne pretvorimo u duh tolerancije, međusobnog razumijevanja i uvažavanja ljudske uzajamnosti i sućuti. Samo skladnim odnosom s jedne strane zajamčenih prava i sloboda ranjivih skupina i s druge strane prihvaćanjem odgovornosti i obveza svih na koje se odnosi slovo zakona, osiguravamo mir u slobodi, jednakost u pravima i pravdi te boljitak cijelog društva. S ovim mislima u srcu sve nas želim podsjetiti da nismo sami na ovom svijetu, da otvorimo oči srca za potrebe svih oko nas, kako bismo na kraju mogli kazati da ovaj dan zapravo živimo kroz sve dane našega života.